Bok ljudi, danas je jedan dobar stari vlog, imamo jako puno stvari za pokazat i ovako općenito da malo provedemo dan zajedno šta se radi, kako ide, tako da danas vlog. Subota je, probudili smo se oko 7, odmah smo spremili krevet, pospremili kuću i jučer na večer i popodne sam već napravila neke stvari za danas, tako da danas imam manje. Pokazat ću vam sve tokom dana. Ali prije nego što krenemo sa radnim stvarima, idemo malo da vam pokažem neke slatke sitnice. Pošto se bliži Halloween i spooky season, jesen, baš me to posjećalo na to i htjela sam to uzeti u kuću i da stavimo na zid. To je original kupljeno u Transilvaniji u Drakulovom dvorcu. To su moji nono i nona kupili kad su bili na putovanju u Rumunjskoj. I nisam nije znala da to još uvijek imamo u kući. Ja obožavam dvorce, obožavam ovako staro, stilsko nešto. Predivno je, umirem. Dalje, morate vidjeti, konačno sam nabavila policu i zrcalo za u WC. Ili kuponu, kako kažete. Ovo je isto starinsko, stilsko. To je mala polica, ovako će biti. Ali nju vjerojatno neću staviti u WC jer je drva i ne bi da se od vlage i tako uništi, nego vjerojatno ćemo je tu negdje u kuću staviti. Pravo drvo je stara je nekih 150 godina. I zrcalo. Ne znam šta je ljepše, ovo stvarno. Moram ga oprat. I bit će onako, vidite kako je starinsko, malo je uništeno, to mi je još ljepše tako, ne želim ga promijeniti. Ljudi, wow, nemam riječi. Pišite da li vam se sviđaju takve stvari. Što ja volim, te starinske, stilske ili više preferirate ovako moderne, minimalističke dizajne. Imam neke nove proizvode isto da vam pokažem. Ovo sam dobila danas besplatno u Lidlu, inače košta nekih 2 eura. Moglo se birati između to i Super John, uzela sam to. Ja imam 3 kartice za Lidl, tako da drugi put ću uzeti vjerojatno Super John i onda još jednom to i onda sam dobra dugo vremena. Ja to ne kupujem već godinu i pol uvijek imam. I to nikad nisam prije vidjela. Postoji rozo, neki flower, plavo, kao neki ocean fresh i ovo. Luxurious purple floor cleaner. Znači to je za prat podove. Jako lijepo miriši, piše da se brzo suši i vjerojatno, mislim ja ću to razvijediti s vodom, ne vjerujem da ovako. I tako da, i da čekam da probam. Dosta mi ovo čisti samo s domestosom i tako. Bjer pokušala provaliti u kuću, zanemarite ga. Nekoliko besplatnih šećera koje sam dobila na... kako se sad zove? Petrol. Petrol kad sam išla tankat. Tamo idem tankat zato jer imaju taj popust najbolje što se tiče goriva. I tamo isto samo tankate, imate maramice, tako da se možete uzeti doma nekih ovako desetak. Ovo su lukovice. Imate na mom shortu. Lijepo sam vam objasnila kako ih dobiti besplatno u Lidlu. Jer inače svaki paket košta oko 2 eura 3, a tu je 2 paketa. Završavam knjigu. Jako sam blizu kraja i ljudi, knjiga je top. Na kraju mjeseca ću napraviti poseban video samo o knjigama koje sam pročitala ovaj mjesec, pa ću vam više reći o njoj, ali impresionirana sam. Fu, fu, fu. Jako je dobra, stvarno. Dnevna doza Bjora. Slatki sam. I uništio sam vrata. To sam isto htjela pokazati. Jučer sam sve ovo detaljno očistila, ovo sam oprala, pustila sam vani samo to i sad je ovo samo za Livija. Igračke, za laptop male za bebe, za crtanje, knjiga za bebe, autić za bebe. Svega pomalo. I novi kutak za školski pribor, to je kao mini ured. Ja imam toliko školskog pribora da nikad nije dovoljno, nikad ne znam kamo ću s njim. Ali ovaj dio sam vam htjela pokazati još jedan put. Nije baš da sve gotovo, ali blizu sad mi je ok. Ovo je TBR za rujan. To ću napraviti poseban video o tome i još
možda knjiga dvije, da ću dodat. Kad Roberto napravi krevet. Ali ok, potrudio se. Love. Par predivnih vintage stvari. Ovo je duga haljina, topla. Ovo je isto. I to su košulje i haljine, isto vintage. Moći ćete vidjeti jednu po jednu, vjerojatno na meni polako. Kandela nikad ostaješ jedna na stolu. I ovo sam htjela pokazati. To vjerojatno koma kućne ljubimce svima se pojavljivalo kao reklama prije godinu dvije. I ja sam kupila kao, ali ne onu pravu verziju, nego ovo je bilo kao fake verzija, možda 30 kuna je koštalo, ne znam koliko, full malo. I na kraju pokazalo se full odlično. I lijepo se skida dlaka s toga. I to lijepo skida dlaku sa ljubimaca, tako da svima preporučam ko ima male beštije po kući. Također da vidite moju vintage kutiju. Konačno sam je napunila lijepo do kraja sa šminkom. Šminku ne koristim, ali svejedno želim da to sve tu koristim na masteru i neki put tako sjajilo. Želim vam napraviti poseban tur za šminku jer imam još, to nije sve, tako da... Mini. Također imamo jednu novu policu, sad ću vam pokazati, ali htjela sam vam pokazati, očistila sam ovo, malo sam je preuredila, primjestila sam začine da budu ovako, prije su bile kao po vrsti, ali sad sam htjela da ovako svi budu pregledni, lakše je ipak. To nam je nova polica, ja sam je spasila smeća, bila je baš zapakirana i lijepa, još je pravo drvo, bilo je malo teško za sastaviti, dosta rada je trebalo, i za staviti na zid, ali moj dragi najbolji je uspio. I onda sam tu stavila čajeve, tamo su se previše mastili. I našla sam, isto to sam spasila, bila je smeća, starinsko sito, pravo drveno. To će, lijepo sam ga oprala, opraću ga možda par puta i onda ću ga koristiti za, ne znam, za nešto cijediti. Ostalo nam je bolonjeza, jeli smo ga dva puta i sve da nam ga je ostalo, napravila sam ga dosta puno, pola kile mesa i jako puno domaćih pomidora što sam dobila od svekrva. I tako da sad ću zalediti tu u dvije porcije, ako stigne uopće šta je ostalo. Taman je stiglo, ovo će biti dvije male porcije kao... Vjerojatno, na primjer, za Marendu, Robertu ili meni ili tako. Ove posude sam odlična, svima preporučam. Evo koja marka. Ne sjećam se gdje sam je bila kupila, mislim u Plodinama i dosta su bile skupe. Bior tu žica, nema se žica sad. Uglavnom, tako kad spremite šugo, da ne bacite, možete ga opet jest. Samo nemojte ga 100 puta razlađivati i opet grijat, nego jedan put kad skuhate, nego bude u frižideru i ako vam treba malo, uzmite i grijte posebno, ne 100 puta. Ono, i onda možda kad mjesecima u frižideru, možda je više malo se pekla. To je u škrinji. Ovo će biti drvo za potpalu. Ovo treba nasjeći još. Nije gotovo. Tako da je to moram spremiti danas. Dobila sam neke sadnice i hitno ih treba posaditi, pošto vidite već venu pomalo, tako da moram to hitno. Još imam neke dvije, tako da sad ću vam pokazati kako je to. Sa skalpelom sam prerezala vreću i sad ću porezati još ovako da je otvorim i stavit ću ispod zemlje u ovaj okvir. Evo kako to sad izgleda, treba jako lijepo namjestiti. Malo treba to wiggle i da se lijepo namjesti. Evo sad tamo je razmak, to ću još popraviti. I onda ću porezati sa ovaj višak još. Posadila sam sve. Evo neke su toliko minijaturne da ih jedva vidite ove. Sad ću vam pokazati kako ove izgledaju kad se oporave, to jest refoju, kad ih staviš u zemlju nakon nekoliko dana. Znači to je ista sjemenka, isto sve, samo što ove su iz prve presađene i vidite koliko je velika razlika i napredak. To će biti salata ili blitva, ne sjećam se više.
ovo što dobijemo ne bacamo, nego spremimo, pa ćemo koristiti kad ja posijem. Jako, jako je toplo, ljudi. Jako. Jedva sam podnijela ovo malo što sam bila na suncu sad, dva popodne. Nije sad vrijeme za to, tako da idemo unutra. Poslije ću pobrat malo tikvica, malo svega. Nisam dala 2-3 dana. Završila sam je konačno. Bilo je dosta, 400 nešto stranica. Anotirala sam je i pečatirala, tako da želim napisati poslije neka mišljenja, ocijeniti i sve to, ali sad ne stignem. Nisam sigurna koju ću sljedeću. Morate vidjeti bio. I da, morate vidjeti što je napravio. Opet. To sad ne pravio. Ko misli uzimati vučjak i to, neka se pripremi na uvijek blato i uvijek nešto raskopava, zakopava. 300 rupa je oko kuća, odmah krtice. Večer je, a ja nisam još danas čistila kuhinju. To su, tako rijetko se desi, ali mislila sam opet ću kuhati, imala sam neke druge stvari za napraviti, pogotovo u vrtu i to. I tako da, htjela sam. Tako da, pustila sam to za sada. Desi se. Trebala bi napraviti pečenje za večeru. I neću napraviti jako puno, nisam jako gladna, ali najprije ću malo počistiti jer ne mogu baš. Tako mi je stres. Imam novi magnet. Baš mi je full slatki. I ovaj ne znam da li ste još vidjeli. Ovaj sam kupila ovo fercisano, bio mi je baš cute i pristam je to plavo na sve kod nas, tako da, a druge su sve stvarno od nekih gradova i tako. Pišite mi da li vi skupljate magnete za frižider i koji vam je najljepši? Ma, koji je najslađiji? Bior je bio ekstra naporan, pa sam ga malo izbacila sad van. Moram vam pokazati što sam napravila zadnjih par dana sa ovom svijećom po zidu. Desi se. Pišite mi da li skupljate ove iz Kinder Jaja, Harry Potter, kako se zovu. Ajmo, sad nećemo sjediti. Ne mogu se sjediti. Dobila sam se ipak konačno. I Lunu. Znači, fali mi Hermajona i profesorica McGonagall. I da, htjela sam vam pokazati moj book tab koji sam napravila. Znači 2003. negdje, išla ti za 4B. Sam bila 4. razred, to je kao djevojčica sa žigicama. Odlična knjiga, meni se full sviđala. Pišite mi da li ste čitali, ako niste, požurite. I to, ljudi, to mi je Roberto napravio svjetlo za čitati. Spojio je neke dijelove i to. I to moraš držati, upališ. I mogu čitati kad je sve ugašeno. Jer svjeća mi neki koji nije dosta, moram naprezati oči. Ovo se baš stavi na knjigu, tako da je super. Baby, I love you. Moram maknuti šešir iz kuće, zato jer mi se čini da ga neću baš koristiti do ljeta. Ali kako da ga maknem. Ovaj savjet sam vam već više puta rekla, na primjer ovako velike vreće kad imate od nekih proizvoda, nemojte ih baziti, lijepo ih porežiti, onda mogu biti smeće. Thank me later. Ovo sam bila kupila kao oblike za kolače i to me već jedno godinu dana čeka da koristim i tu skuplju prašinu. No, ja obožavam kuhat, ali ovako za kolače to nisam toliko. Nisam niti toliko vještina, niti toliko iskustva, morat ću se potruditi i iskoristiti ovo. Koristila sam par puta ovako za Roberto, za marendu ili nešto, ali ne za kolače. Sjetila sam se novog načina kako ove dodatne salvete držati. Genius. Roberto je tu stavio
svjetlo na senzor. Tako da po noći kad se ustaneš, da te se upali. Morate vidjeti domaće jabuke, to što nam od susjeda ovaj putem mi se zahvaljujem ako nas gledaju. Kako su slatke. Predivne su. A kad ne poberu, pogotovo onih voda, ćemo pitati. Ja. Kako su male. To mi se želja da imamo i mjesto jabuke i malo više tih vočki u vrtu, ali potrudit ćemo se. Tek smo počeli jednu godinu, ja sam jako zadovoljna s našim jabukom. Danas sam gledala, imamo tri patlidžana sad. Baš super. Odabrala sam novu knjigu. Idem spremit večeru. Ovo je na 400 i nešto stranica, to su kao dvije knjige skupa. Ko voli R.L. Steina, mislim, ljudi razumijet će zašto moram to pročitati godinu. To je jedina koju nisam na engleski, debela je, ali to mi se čita. Ne čita mi se, na primjer, opet nešto slično kao Tisuću žarkih sunaca. Nadam se da ste uživali u ovom vlogu, da vam bio zanimljiv. Volim vas najviše, bez vas ništa i vaši komentari su sve bolje i ima ih sve više. Ljudi, pretplatite se, bacite like, komentirajte. Vidimo se u sljedećem. Bye!